i drugovi. 18. svibnja 1941. godine potpisani su rimski ugovori između Kraljevine Italije i Nezavisne države Hrvatske. Članak 1 tog ugovora citiram. Priznaju se kao sastavni dijelovi Kraljevine Italije Kotari Kastav, Sušak, Čabar, dijelovi Kotara Delnice, otočić Sveti Marko, otoci Krk i Rab, svi otoci Zadarskog arhipelaga, linija po kojoj u područje Italije ulazi cijelo područje Šibenika i Trogira, pa Split sa svojim predgrađem, otoci Čiovo, Drvenik, Šolta, Vis, Biševo, Sveti Andrija, Jabuka, otoci Korčula i Mljet. Kako stanovništvo na okupiranim područjima, oni često, Italijani, nazivaju Slavima ili Slavenima, za podsjetiti se i sljedeće. Preuzeti za Talijane sva zemljišta koja pripadaju kreditnim ustanovama. Onemogućiti Slavenima svako kupovanje ili preuzimanje zemljišta. Na sve moguće načine ukloniti Slavene sa njihove zemlje, prvenstveno sa otkazivanjem kredita i brzom ovrhom na nekretnine. Na taj način stvoriti sve pogodnosti da Slavi rasprodaju svoja zemljišta. Iz temelja podkopati slavenski posjed svim mogućim kreditnim i fiskalnim operacijama. Bankama treba narediti da im naplaćuju veći interes, a poreznicima veći porez. Stvoriti brojne osnovne škole i vrtiće. Naročito u vrtićima držati djecu pod talijanskim utjecajem cijeli dan. U osnovnim školama i vrtićima postaviti za učitelje talijanske svećenike i časne sestre. U slavenskim školama postaviti vodstva od odanih slavenskih svećenika. Završen citat. Svaka sličnost sa nečim danas nije namjerna, ali je surovo istinita. U tom vremenu i takvim uvjetima ustao je narod Dalmacije pod vodstvom i organizacijom komunističke partije. Čega se više prisjećati? Nacifasističkih zločina, Talijana, ustaša, četnika, Njemaca, suradnika okupatora koji su zajednički mučili, zatvarali, streljali, vješali, ili možda nadčovječanskih napora dalmatinskih partizana po Neretvi, Sutjesci i drugim bojištima od 1941. do 1944. godine. I onda vrhovni štab sa vrhovnim komandantom maršalom Titom odlučuje. Dalmaciju treba osloboditi, cjelovito vratiti matici zemlji i preko 30.000 partizana uključenih u 8. korpus zajedno sa partizanskim odredima Dalmacije vodi bitku za veliku pobjedu i potpuno oslobođenje. Nikada do tada u današnjim granicama Dalmacija nije bila slavenska, nije bila hrvatska. O toj veličanstvenoj pobjedi, koja nadilazi sve povijesne istine, posudili smo se napraviti spomen sobu, muzej pobjede, muzej oslobođenja Dalmacije u Drugom svjetskom ratu. Željeli smo postav koji može informirati mlađe generacije, goste, strance, namjerne i nenamjerne prolaznike, koji može ispričati djelić herojstva naroda Dalmacije. Sa smiješno malim novcima, ukupan prostor dovukli smo do kraja, sigurni da će se on popravljati, dorađivati. Moram spomenuti sve one bez koga ovo ne bi bilo moguće. Mije, Vlade, Pjera, Teana, Velibora, Zvone, Đele, Luke, Željka, Slavka, Dragana, Petra, Saše, Tonča, Vice, Ivana i posebno onog koji je ovdje uz rješenje vizualnog identiteta i grafičkog dizajna postava, čini mi se i djelić srca ostavio, Ante Filipović Grčić. Da li je bilo i onih koji nisu pomagali, a morali su?
Jeste, ali o tom drugom prilikom, danas im ne damo ni riječ. Ako vam se svidi što smo napravili, o tom pričajte, prenesite narodu Dalmacije. Ako ne, obećavamo da ćemo u sljedećem vremenu popraviti. I na kraju, molim jednog od boraca oslobođenja Dalmacije iz Šibenika, Vinka Guberinu, da presjecanjem ove prigodne torte otvori Muzej pobjede, Muzej oslobođenja Dalmacije u Drugom svjetskom ratu. Hvala vam. I sada, kako, ali molio bih vas da se pridržavamo tog reda.